šetnja gradom. Taj divni Beč. Dobrodošli u Beč. Povešćemo vas u šetnju austrijskim glavnim gradom. Pridružite nam se dok s kamerom šećemo kroz povijest, a otkrićemo i neke od priča koje ovaj grad skriva. Inozemni posjetitelji možda će se iznenaditi kada doznaju da je kralj valcera Johann Strauss zapravo trebao postati činovnik. Njegov strogi otac htio je Šanija poštedjeti života glazbenika. On sam, kao dvorski dirigent, često je odlazio na turneje i nije baš bio najvjerniji svojoj supruzi. Osvetila mu se na neobičan način. Svojem je sinu pomogla da potajno studira glazbu. Kad je Šani Strauss 1844. napunio 19 godina, već je slavio svoje prve uspjehe. 10 opereta, 50 valcera i polki, pa čak i jedna opera, dio su njegove glazbene ostavštine. Spomenik u njegovu čast nije slučajno ovdje podignut. Bečki Stadtpark svoju popularnost uvelike zahvaljuje Straussovim nedjeljnim koncertima. Stižemo do zdanja koje su isprva gledali s velikom sumnjičavošću. Kursalon, arhitektonski je dragulj uz rub Stadtparka, smještena Ringstrasse. Ali zašto se ta zgrada zove Kursalon? Ime potiče od latinskog cura, što je povezano sa zdravljem. Prema starim zapisima, već u vrijeme vladavine Josipa II. Oko 1788. godine, ovdje na mjestu tadašnje stare glasije, obrambene padine izvan gradskih zidina, bio je postavljen šator u kojem se pila kava i svirala se turska glazba. 30 godina poslije, jedan pametni trgovac došao je na ideju da ovdje prodaje osvježavajuću ljekovitu mineralnu vodu. Dao je sagraditi paviljon i posaditi cvjetne gredice, grmlje i drveće kako bi posjetitelji ovo mjesto odmah povezali sa zdravljem i opuštanjem. Vodu su dopremali s izvora u golemim staklenim bocama na kolima s konjskom zapregom. Vodena glasija bilo je jedno od najposjećenijih mjesta u gradu. Vrvjela je pričama o čudotvornim ozdravljenjima zahvaljujući ljekovitom djelovanju mineralne vode. Malobrojni Bečani mogli su si u to vrijeme priuštiti luksuznu terapiju na ljekovitim planinskim izvorima. No onda su srušene gradske zidine, a s njima i originalni paviljon. Trebalo je stvoriti mjesta za novu prometnicu Ringstrasse. Današnji Kursalon projektirao je bečki arhitekt Johann Garben. Andras Zelinka bio je gradonačelnik Beča od 1861. do 1868. godine. Nadgledao je projektiranje prvoga bečkog planinskog vodovoda, regulacije Dunava i bečkog središnjeg groblja. Stadtpark je opisao kao najdraži ostvareni projekt tijekom svojega mandata. Njegov kip sada je jedan od 11 spomenika u parku. Stadtpark je uređen u stilu engleskih periboja na temelju crteža pejzažnog slikara Josefa Scelenija i nacrta ravnatelja gradskih parkova Rudolfa Zibeka. Novo uređeni nasadi protežu se na mjestu nekadašnje vodene glasije. Vrativši se u Beč s nadahnućem i znanjem stečenim na dugim putovanjima,
Jozef Celeni udružio se s pejzažnim arhitektom Rudolfom Zibekom da bi od ovog parka stvorili ukras kraljevskog grada. Taj park, koji se proteže na 20 hektara, otvorio se 1862. godine, dakle prije dovršetka Ringstrasa. Među njegovim stanovnicima su divlje patke, golubovi i ostale ptice koje se gegaju oko jezera i po parku na oduševljenje i starih i mladih. Posjetitelji koji danas šeću uredno održavanim parkom naići će na kipove, spomenike i vodoskoke. Bogato, ali i egzotično raslinje, kao i raznolikost flore i faune, za cijelo će očarati svakog posjetitelja. Opustiti se nakon užurbanog radnog dana, gledati djecu kako hrane patke. Ovakvi trenuci u središtu grada poseban su užitak. Golema, stara stabla koja bacaju sjenu. Gredice s cvijećem i travnjaci poput livada. Posjetitelj utone u romantični svijet prirode koji od ranog proljeća do kasne jeseni jamči uživanju u cvjetovima i mirisima. U takvom parku ni glazbe ne smije nedostajati, ali sve mora biti u skladu s propisima. Ono što svi bez ikakvog problema nađu u Stadtparku je secesionistička meteorološka kućica, izgrađena 1913. godine. Ispod satova i metalnog krova, razni instrumenti za mjerenje tiho signaliziraju kako nas vrijeme očekuje. Termometar, barometar i higrometar dobro su služili u ono doba kada još svakih jedan sat nije bilo vremenske prognoze. Na ulazu u Kursalon nalazimo brončani kip Hansa Kenona. Na kameno postolje postavljen je 1905. godine. Hans Kenon nije bio osnivač tehnološkog koncerna, on se ubraja među najistaknutije slikare povijesne tematike u 19. stoljeću. Ova posjednuta skulptura u kamenu predstavlja slikara Emila Schindlera. On je živio od 1842. do 1892. godine i postao je glavni predstavnik Bečke škole impresionističkog pejzažnog slikarstva. S lijeve strane staze neobarokni kameni kip koji je 1898. godine izradio Viktor Tilgner prikazuje slikara Hansa Makarta, dotjeranog za svečanu povorku u povodu srebrnog pira cara i carice. Tilgner je bio možda i najpoznatiji slikar povijesne tematike i portreta u 19. stoljeću. Njegova umjetnost i životni stil obilježili su cijelo jedno razdoblje, takozvano Makartovo razdoblje. Ne tako davno, 1980. godine, u Stadtparku našlo se mjesta i za ekspresionističko-kubistički omaž skladatelju Francu Leharu. Proslavio se operetama među kojima su i Zemlja smješka, Vesela udovica, Grof od Luksemburga i Carević. Raslinje u Stadtparku odlikuje se raznolikošću vrsta i dugom sezonom cvatnje. Aleja uzduž prometnica Ringstrasse ublažava buku i ispušne plinove.
Brojna drveća i biljke ovdje su zaštićene vrste. Ginko, kristov, trn, jablan piramidalnog rasta i kavkaska pterokarija. Pogled na današnji život u parku otkriva prizore koji bi u Beču bili nezamislivi čak i 70. godina prošloga stoljeća. Natpisa o zabrani hodanja po travi više nema. Franz Schubert s kajdankom i olovkom. Ovaj ekip 1872. godine izradio Karl Kuntmann. Za postolje s alegorijskim reljefima zaslužan je Theophil von Hansen. Stojimo ispred strogo povijesnog spomenika posvećenog velikom bečkom skladatelju koji za sebe ostavio velik opus simfonijske glazbe, ali se i dalje ne može osloboditi nadimka princ pjesme. Nesretni ljubavni život Franza Schuberta ovjekovječen je u austrijskom filmskom klasiku i tako je postao legenda. Veličanstvena vila u Jugend stilu, sjedište uprave gradskih parkova, nalazi se odmah pokraj Stadtparka. Svake godine vrt ima neku posebnu temu. Sada su to slike od biljaka i paleta s kistom i bojama. Još jedna impresivna građevina je Wien Flussportal, vrata rijeke Wien, koja su od 1903. do 1906. godine gradili Friedrich Oman i Josef Hackhofer. Ula sa stupovima u Jugend stilu i svijetim gredicama vodi do šetališta uz rijeku. Kad je 1903. godine dovršena regulacija rijeke, taj su dio presvodili lukom. Kod podzemne postaje Stadtpark, rijeka Wien napušta svoje podzemno korito. Polukružna građevina u Jugend stilu s vijugavim stubištima koja vode do šetališta uz obalu. Dva nadsvođena paviljona s otvorenim stranama. Zidovi vrta s kamenim i cvjetnim dekoracijama. Na šetalištu koje ima zaobljene i terasasto oblikovane zidove, posjetitelji uživaju na suncu, čitaju ili trče uz rijeku. Majeraj, nekadašnji mliječni bar, sagrađen je u sklopu mjera za zaštitu od poplave u razdoblju između 1901. i 1903. godine. Projekt potpisuju Friedrich Oman i Josef Hackhofer. Građevina je pretrpjela velika oštećenja za vrijeme Drugoga svjetskog rata, a u sklopu poslijeratne obnove čak i proširena. Danas se ovdje, nakon još jedne nadogradnje, nalazi lijepo uređen restoran. Prije nego što napustimo Stadtpark, još nekoliko riječi o glazbi obitelji Strauss. Zahvaljujući redovitim koncertima koje je dinastija Strauss ovdje održavala, Stadtpark je postao jedno od najomiljenijih mjesta za ples i koncerte u Beču. U početku su posjetitelji parka morali plaćati mjesta za sjedenje, a za raspored bila je zadužena posebna skupina žena. Danas su mjesta za sjedenje u parku besplatna, a zaposlenici se svake godine potrude izraditi nova umjetnička djela od biljaka. Ovdje završavamo naš posjet, ali vidjet ćemo još parkova tijekom naše šetnje s kamerom. Kako će vam sami Bečani ponosno kazati, oni žive u najzelenijem gradu na svijetu.
Štefansplatz s katedralom Svetog Stjepana slovi kao simbolično središte Beča. Prije proširenja grada pod babenberškom vladavinom oko 1200. godine, ovaj dio bio izvan gradskih zidina. Oko romaničke bazilike uređeno je groblje i ostalo je u uporabi sve do 1732. Ispred kasno-romaničkog zapadnog pročelja, na mjestu današnjeg trga, nalazio se niz uskih kuća. U današnjem društvu, koje je preplavljeno vizualnim podražajima, malobrojni razumiju slikovni jezik srednjega vijeka. Iznad ukrasa u obliku lišća na glavama stupova nalazi se skup neobičnih demonskih stvorenja i čudovišta. Kasnoromaničke skulpture sa svake strane divovskih vrata, grifon s pljenom primjerice i krotitelj lavova Samson s lavom. Sve do 18. stoljeća romanička divovska vrata bila su rezervirana samo za vladare, a za širu javnost ostala su zatvorena. Na vanjskim zidovima katedrale postavljeni su drevni nadgrobni spomenici s groblja. Ovdje još gori svjetlo za mrtve. Katedrala s južnim tornjem, od milja zvana Štefl, postala je simbol Beča. To je najveća građevina visoke i kasne gotike u Austriji, najmonumentalniji primjer južno-njemačke i austrijske crkvene arhitekture i jedna od najpoznatijih crkava u Europi. Katedrala je posebna po kasno-romaničkom zapadnom pročelju koje određuje položaj tornjeva iznad poprečnih lađa. Crkva Svetog Ruperta, visoko iznad Dunavskog kanala, još nije toliko razvikana među turistima. Prema legendi, crkva je osnovana 740. godine, ali u zapisima se spominje tek 1200. Prvi dokumentirani spomen poziva se na darovnicu vojvode Henrika II. Jazomirgota benediktinskoj opatiji. Ta je darovnica uključivala i crkvu Svetog Ruperta, koju dokument navodi kao najstariju crkvu u Beču. Crkva je izgrađena na mjestu starog rimskog naselja Vindobona. Nakon što je to naselje razrušeno, ovo je područje postalo uža jezgra iz koje će Beč rasti. Crkva Svetog Ruperta bila je bečka župna crkva, sve dok tu ulogu u 1147. godine nije preuzela katedrala Svetog Stjepana. Danas je područje oko crkve Svetog Ruperta poznato po bečkom noćnom životu, to je takozvani Bermudski trokut, a u neposrednoj blizini nalazi se i bečka sinagoga, pa je taj dio grada pod stalnim nadzorom. Povijesno gledano, ovaj je trg usko povezan sa solju. U srednjem vijeku sol je bila važna monopolistička roba koju je nadzirala posebna služba. Crkva Svetog Ruperta bila je mjesto na kojemu se sol prodavala trgovcima na malo. Ni o jednome mjestu nije ispričano toliko legendi kao o srednjovjekovnome Beču. Jedna slavna adresa je primjerice Schellatengasse, broj 7, gdje je strašno mitološko stvorenje, pola pijetao, pola žaba krastača, trovalo vodu u bunaru, sve dok se jedan hrabri pekarski pomoćnik nije sa zrcalom spustio u bunar. Kad je bazilisk ugledao svoj odraz, od straha se pretvorio u kamen. Legenda nam čak kaže i točan datum kada se to dogodilo. Bio je 26. lipnja 1212. godine. Još jedna slavna adresa je Heiligenkreuzerhof, broj 5. Ime je dobila po svojim vlasnicima od 12. stoljeća nadalje, cistercitskim redovnicima od Svetog križa. Barokno pročelje skriva činjenicu da građevna konstrukcija zapravo potječe iz srednjega vijeka.
Sljedeća postaja, škotska crkva na trgu Fryung. Ovdje su vrlo važna dva aspekta. Kao prvo, ovo je bio prvi samostan u Beču, osnovan 1156. godine, na mjestu koje je tada još bilo izvan gradskih zidina. Drugo, Škoti koji su ga osnovali bili su 100%-tni Irci. Razlog je to što je u srednjem vijeku Irska bila poznata kao Velika Škotska. Markgrov Henrik II, zvani Jazomirgot, trebao je irske redovnike da bi svoju rezidenciju iz kloster Neuburga preselio u Beč. Naime, bilo je nezamislivo da rezidencijalni grad bude bez samostana, što više njegovi su mu postupci donijeli promaknuće. Od Markgrofa postao je vojvoda. Tko bi očekivao da će ispred samostana ugledati bavarsko umjetničko djelo iz 19. stoljeća? Ovo je Fontana Austrije, djelo velikog klasicističkog kipara Ludviga Švantalera. Četiri figure simboliziraju glavne rijeke Habsburgske monarhije, Dunav, Po, Labu i Vislu. A na vrhu Austrija s krunom u obliku dvorca i koplje. Tijekom srednjovjekovne i barokne prošlosti Beča, gotovo 20 vjerskih redova osnovalo je samostane i crkve unutar ograničenog gradskog prostora. Franjevci su kasno stigli u Beč i započeli su s gradnjom crkve na mjestu prijašnjeg samostana. Krov u južnonjemačkom stilu i zabat s obeliscima krase renesansno pročelje. Adresa Am Hof u središtu grada, koja u prijevodu znači na dvoru, značilo je upravo to kad su Babenbergovi bili na vlasti. Henrik II, onaj koji je doveo irske Škote, uspostavio je svoj dvor ovdje, na najvećem trgu srednjovjekovnog Beča. Gradska oružarnica sagrađena je u blizini. Na sredini trga nalazi se stup Majke Božje koji slavi uspomenu na pobjedu nad švedskim agresorima tijekom 30-godišnjeg rata. Ispod korinskog stupa i brončanog kipa Djevice Marije, četiri anđela bore se s lavom, baziliskom, zmajem i zmijom, koji simboliziraju rat, kugu, glad i krivovjerstvo. Stara vijećnica spominje se još 1435. godine. Pročelje je obnovljeno u 18. stoljeću. Nakon što se gradska uprava 1883. preselila u novu vijećnicu, ova zgrada služi kao uprava za okruge Innerestadt i Josefstadt. Ondje se nalazi i arhiv austrijskog pokreta otpora i lokalni povijesni muzej. U dvorištu stare gradske vijećnice nalazimo još jedan barokni vodoskok koji nam prenosi klasičnu mitološku priču. Izradio ga je kipar Georg Raphael Donner 1741. godine i bilo je to njegovo posljednje djelo. Reljef prikazuje kako Perzej spašava Andromedu. U to vrijeme vjerojatno su znali za priču o taštoj majci, koja je svojom tvrdnjom da je njezina kći najljepša pobudila gnjev boga mora Posejdona. On je u svojem božanskom bijesu poslao morsku neman da opustoši kopno, a Andromedu su ponudili kao žrtvu čudovištu koje na ovom vodoskoku izgleda više dražesno nego okrutno. Vrijeme je oduvijek bilo relativno, a u doba kada ljudi nisu nosili na ruci sat, javni satovi imali su važnu ulogu. Nastavimo naše putovanje kroz vrijeme u starome Beču. Čak je i katedrala Svetog Stjepana imala sat na tornju. A ono što barokni um nije uspio izumiti, pošlo je za rukom majstorima Jugendstila. Golemi sat koji svira, takozvani Anker Ur. Ko se oko podneva nađe u blizini Hoermarkta, ne bi trebao propustiti taj sat. Točno u 12 sati uz zvuk orgulja počinje parada 12 povijesnih ličnosti. Među njima su rimski car Marko Aurelije,
Karlo Veliki, srednjovjekovni pjesnik Walter von der Vogelweide, car Svetog Rimskog carstva Maksimilijan I, princ Eugen Savojski, carica Marija Terezija sa suprugom Franjom I, Josef Haydn. Anker Ur od bakra i bronce umjetnički je sat u duhu Jugendstila. Izradio ga je Franz Mach 1914. godine. Spomenik Mariji Tereziji, koji se nalazi između Muzeja povijesti umjetnosti i Prirodoslovnog muzeja, najveći je spomenik u gradu. U njegovu središtu sjedi carica. U lijevoj ruci drži i žezlo i pragmatičku sankciju iz 1713. dokument koji je dopustio da i žene mogu naslijediti prijestolje. Desna ruka joj je podignuta. Njome pozdravlja narod. Ispod nje četiri figure znače snagu, mudrost, pravdu i blagost. U podnožju spomenika su generali i upravitelji, plemići i savjetnici Marije Terezije, uključujući i njezina osobnog liječnika Gerarda von Svitena. Spomenik je remek djelo klesarstva. Rabljeni su dragocjeni materijali kao što je mijedi iz kraljevske ljevaonice mijedi i brončane dekoracije koje je dizajnirao Kaspar von Zumbusch. Spomenik je otkriven 13. svibnja 1888. na 171. godišnjicu caričina rođenja. Pravno gledano, Marija Terezija zapravo nikada nije ni bila carica, osim kao supruga cara Svetog Rimskog carstva Franje I. Prirodoslovni muzej i Muzej povijesti umjetnosti izgrađeni su u neorenesansnom stilu između 1871. i 1891. godine. Arhitekti su bili Karl von Hasenauer i Gottfried Semper. Zahvaljujući restauracijskim radovima koji su počeli 1992. kupole i kipovi iz balustrada opet su zasjeli svojim starim sjajem. Divne skulpture krase pročelja zgrade i pričaju priče iz prošlosti. Unutra sobe su krcate predpovijesnim, etnološkim i mineraloškim zbirkama. Sa svake strane ulaza u Prirodoslovni muzej na Trgu Marije Terezije nalaze se posjednute figure. One s desna simboliziraju Ameriku i Australiju i djelo su Karla Kundmana, austrijskog kipara koji slovi kao jedan od vodećih umjetnika iz ere Ringstrasse. S lijeve strane vidimo Europu koja pomalo nalikuje na američki kip slobode. Burgtor, vanjska dvorska vrata, u potpunosti su izgradili vojnici. Sastoje se od pet portala s dvokrilnim vratima koje podupiru dorski stupovi. Ti ulazi odražavaju društvenu nejednakost tog vremena. Središnji ulaz bio je rezerviran za plemstvo, a obični puk smio se koristiti ostalim vratima. Heldenplatz, trg heroja, poprište važnih događaja u bečkoj i austrijskoj povijesti. U konferencijskom centru danas se oblikuje globalna politika, a ovdje se održavaju i najvažnije priredbe visokog društva. U srednjem vijeku pa sve do 18. stoljeća Heldenplatz bio je okružen gradskim obrambenim utvrdama. Kad je sagrađena Ringstrasse, zidine su srušene. Čovjek odgovoran za preoblikovanje tog raščišćenog područja, uključujući projektiranje parka, bio je nadvojvoda Johan. Na vanjskom je pročelju 20 kipova nadprirodne veličine predstavlja najvažnije epohe austrijske povijesti. Među njima su pripadnik germanskog plemena i rimski vojnik, bavarac i misionar, slaveni franački grof, mađar i križar, pomorac i vitez, magistar farmacije i trgovac, građanin i rudar,
plaćenik i vojnik Wallensteinove vojske, Poljak i Bečanin, oslobođeni kmet i Tirolac. Na prilazima stoje 4 kamena lava na postoljima, dijelo Frica Cerića. Impozantan konjički kip princa Eugena Savojskog otkriven je 1865. godine. Nažalost, njegov autor Dominik Fernkorn nije ga uspio postaviti na dvije konjske noge, kao kod skulpture nadvojvode Karla. Zbog težine od 17,5 tona, izrada tog spomenika bila je veliki izazov. Car Franjo Josip I. naručio je 1853. spomenik u čast nadvojvodi Karlu i njegovoj pobjedi nad Napoleonom u bici kod Asperna. Trg ispred dvorca preimenovan je u čast dvojce vođa. Tako je 1878. godine postao Heldenplatz, Trg heroja. Zgradu parlamenta projektirao je Teofil von Hansen kao aluziju na koljevku demokracije Grčku. Atenina fontana ispred portika dovršena je 1902. godine. Von Hansen ju je projektirao još 1870. ali izgradnja nije počela sve do 1898. a nadgledao ju je Karl Kundmann. Posjednuti ženski kipovi s obje strane djelo su Josefa Tautenhaina, a simboliziraju zakonodavnu i izvršnu vlast države. Bogovi koji leže sprijeda djelo su Huga Hertla, a predstavljaju rijeke Dunav i Inn. Kipovi straga djelo su Karla Kundmana, a predstavljaju Labu i Vltavu. Brončani krotitelji konja, proslavljenog kipara Josefa Laksa, stoje s obje strane prilaza zgradi parlamenta, dok krilati vozači bojnih kola sa živahnim konjima rese krov. Očigledno je da je Teofil Hansen proveo nekoliko godina u Ateni. Oba doma austrijskog parlamenta od 1918. godine ovdje održavaju sjednice. Skulpturalna djela oduzimaju dah, a aluzije na antiku ne mogu se previdjeti. Posjednuti mramorni kipovi povjesničara na prilazu postavljeni su oko 1900. godine. Sljeva su Grci, Herodot, Polibije, Tukidid i Ksenofont. A s desna Rimljani, Salustije, Cezar, Tacit i Livije. Četiri metra visoka Palas Atena, Božice mudrosti, sa zlatnom kacigom i kopljem. Nasuprot zgradi parlamenta nalazi se Volksgarten. Prije na ovom mjestu bio jedan drugi park neobična imena. Rajski vrt na Lavljoj utvrdi, koji je čak i opjevan u jednoj bečkoj pjesmi. U doba Biedermajera to je bilo omiljeno mjesto za nedjeljnu šetnju. Drugi park po veličini u središtu grada uređen je 1820. godine na mjestu utvrde koji je 1809. uništio Napoleon.
Volksgarten na početku je bio izvan granica grada. Većinu prostora prije su zauzimale utvrde koje su okruživale povijesnu jezgru Beča. Pomicanjem granice, Volksgarten postao je dio grada. Park je isprva bio privatan carski park, ali je na prijedlog ravnatelja dvorskih vrtova otvoren za javnost. To je bio prvi javni park u vlasništvu dvora. Lijepi nasadi, posebice krasni ružičnjaci, prikladno su okružje za brojne znamenitosti koje park nudi. Ovo je oaza mira u koju često navraćaju stanovnici iz središta grada. U stankama za ručak i nakon posla, u ljepotama vrta uživaju i lokalni ljudi i turisti. Fontana s tritonom i nimfama djeluje kipara Viktora Tilgnera. To je njegova prva veća fontana, dovršena je 1880. godine. U središtu parka nalazi se Tezejev hram, djelo Pietra Nobila. Replika je to hrama u Ateni. Njegove stube omiljeno su mjesto za odmor, posebice među mladima. Ispred hrama stoji brončani kip gologa mladog atleta djelo Josefa Milnera. Prema mišljenju ovog mladića, očito bi trebao bar nešto imati na sebi. Najljepši i najveći spomenik u Volksgartenu odaje počast carici Elizabeti. Izradu je naručio njezin suprug Franjo Josip I. Spomenik je projektirao Friedrich Oman, a posjednuti kip izradio je Hans Bitterlich između 1904. i 1907. godine. Carica Elizabeta, poznata kao Sisi, obožavala je putovati. Za nju je to vjerojatno bio bijeg od strogoga dvorskog protokola i beskrajnih spletki bečkog dvorskog društva. Nakon slobode u kojoj je kao dijete uživala u Bavarskoj, Sisi se nikada nije uspjela priviknuti na ograničenja i ceremonijal bečkog Hofburga. Iako ju je Franjo Josip volio sve do svoje smrti, nikada se nije pomirila s tim da se morala odreći utjecaja na odgoj svoje djece, kako je to nalagao protokol i njezina svekrva. Ne samo da je izgubila dvogodišnju kćer Sofi, i sin Rudolf počinio je samoubojstvo. Njezin strašni kraj šokirao je cijelu tadašnju Europu. Sisi je 10. rujna 1898. u Ženevi ubio atentator. Leopoldsberg se nalazi na 423 metra nadmorske visine i pruža prekrasan pogled na Dunav. Arheološka iskapanja ovdje su otkrila tragove Kelta i Rimljana, te građevine iz ranog srednjeg vijeka. Od nesretnog kralja otokara preko Albrehta I. do turskih opsada, ovo je brdo sa svojim utvrdama i crkvom bilo u srcu povijesti.
Do Leopoldsberga od 1935. godine može se doći i cestom s obližnjeg brda Kalmberg, a i javnim autobusnim prijevozom. U Beču i njegovoj okolici jesen je čarobno godišnje doba. Na svakih nekoliko kilometara naći ćete mjesta na kojima vrijedi stati i uživati u krajoliku. Nakon sve te povijesti i pričica, vrijeme je za odmor i okrepu u Heurigeru, austrijskoj točionici mladoga vina. S toplim prekrivačem na koljenima, u čaši vina možete uživati na svježem zraku sve do jesenjeg zalaska sunca. Ali prije nego što se rastanemo, samo još jedna posljednja natuknica iz povijesti. Stanovnicima Mitterberga još je carica Marija Terezija dodijelila povlasticu da poslužuju vino. Dakle, prost i auf Wiedersehen. Do naše sljedeće šetnje tim divnim Bečem. Odabrao Đelo Hadži Selimović. Prevela Bernarda Komar. Tonski obradio Mladen Klancir. Spikeri Lidija Kardum i Drago Celizić. Obrada Hrvatska radio televizija.